Kada razmišljam o sladoledima iz djetinjstva, definitivno mi je broj jedan bio rumenko. A odmah poslije rumenka, kapri sladoled, to predivno voćno punjenje od jagode, onako u sredini, obavijeno vanilijom, preliveno čokoladom, fantastično nešto. I zato sam tako sretna što sam uspjela napraviti kolač, u stvari tortu, kapri tortu, sa svježim jagodama koja neodoljivo svojim okusom potiče na moj omiljeni kapri sladoled. U ovom ćemo receptu prije svega ispeći kore od bjelanjaka i oraha, zatim ćemo skuhati crvenu kremu od jagoda, od pudinga, skuhat ćemo potom i žutu kremu od žumanjaka, šećera i ostalih sastojaka, a tortu ćemo spojiti na način jedna kora, crvena krema, žuta krema, preljev od čokolade, sve to ponoviti još jedan put, završiti slatkim vrhnjem, dobro rashladiti i uživati u fantastičnom okusu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo pripremiti koru za našu tortu. Treba nam ukupno 9 jaja i za početak moramo razdvojiti bjelanjke i žumanjke. Pripremite se dvije posude, u jednu nam idu bjelanjci, u drugu nam idu žumanjci, jer žumanjke ćemo iskoristiti za kuhanje žute kremice. Kada su nam se bjelanjci već ovako umutili u bijeli snijeg, ne do kraja, ali prilično već čvrst, počnemo dodavati malo po malo svu predviđenu količinu šećera. I miksamo tako dugo dok se sav taj šećer u stvari ne otopi, a primijetit ćete da se to dogodilo kada ova masa postane baš onako lijepo sjajna i čvrsta. Kada su nam se bjelanjci ulupali sa šećerom, dodajemo suhe sastojke koje ćemo još umiksati, a to je nešto malo brašna i nešto malo praška za pecivo. Prosijemo kroz sito i opet se sve to skupa mikserom spojimo. I zadnji korak u pripremi ovih naših kora je dodavanje oraha. Orahe ćemo umiješati ručno i dodati ih ovako malo pomalo. Kada smo i orahe spojili sa ovom smjesom, sve skupa prebacimo u veliki limun pečnice preko papira za pečenje. Papir za pečenje dobro je prethodno dobro nauljiti kako bi nam se kora nakon pečenja što lakše odvojila. Ovu masu sada ovako ravnomjerno poravnamo preko cijele površine kako bi nam se što ravnomjernije ispekla i bila onako jednako debela, odnosno tanka na svim dijelovima. U ovom receptu, znači što se tiče ovih kora, možete modificirati pa umjesto oraha dodati lješnjake. Probala sam raditi i tako, i jako bude fino, pogotovo ako se lješnjaci još prethodno onako malo poprže, oni daju baš onako jednu specifičnu aromu. Moglo bi ići i sa bademima, moglo biti sa svim orašastim plodovima, tako da ono što imate pri ruci, probajte napraviti, nećete tu ništa bitno pogriješiti. Bitno je samo evo pratiti ove korake kako bismo dobili ovako finu jednu pahuljastu masu od ovih bjelanjaka. Evo ga, ovu našu biskvitnu smjesu smo sada lijepo poravnali i ona nam je sada spremna za pečenje. Pečnica neka bude zagrijana na 180 stupnjeva i ovu ćemo koru sada peći sljedećih 25 minuta. Ako imate pečnicu koja je malo možda jača, to naravno samo vi znate, onda slobodno malo smanjite pa neka se peče na 170 stupnjeva i možda malo skratite, nakon nekih 20 minuta svakako dođete provjeriti u kojem stanju vam je kora. Vidjet ćete da je gotova, kada god gore dobije onako jedan fini onako smečkasti, ajmo reći preljev, nije preljev nego boja. Uglavnom, kora je gotova nakon sigurnih 25 minuta. Za crvenu kremu trebaju nam jagode. Jagode možete koristiti svježe, a možete i zamrznute. Ako koristimo svježe jagode kao ja danas, jagode prije svega naravno treba očistiti, oprati i narezati na ovako što manje komadiće. U posudu za kuhanje dodamo nasickane jagodice, dodamo svu predviđenu količinu šećera i predviđenu količinu vode. Točne omjere koje ja koristim u ovom receptu napisat ću vam svakako dolje u opisu ovog videa. Sada to sve ovako izmiješamo i sačekamo samo koju minuticu da ovo sve skupa prokuha, a onda ćemo jagode i izblendati. Čim su nam jagodice prokuhale, onako malo omekanile, idemo ih izblendati. Možete to zapniti mikserom, možete prebaciti u blender pa izblendati tako. Bitno je da dobijemo pa onako jednu kašu od jagoda. U ovu kašu od jagoda koju smo sada izblendali dodat ćemo prah pudinga, ali naravno nećemo pudin samo tako kao prah ubaciti unutra, nego ćemo ga ovako izraditi sa malo vode. Dodat ćemo još malo.
koristim puding od jagoda u ovom receptu, čisto onako da još više pospješim taj fini okus jagoda. Naravno, ako nemate puding od jagoda pri ruci, sasvim će dobro doći puding od vanilije, ili čak ako uopće nemate puding gusti. Napisat ću vam sve to dolje u opisu videa, šta biste si mogli umjesto toga staviti. Ovako razmučeni puding sada dodajemo u ovu smjesu koja još uvijek kuha, smjesu od jagoda, i kuhamo uz miješanje. Evo sad dok mi se ovaj puding kuha, ja sada već ovako na oko vidim da mi je ovo dovoljno gusto da mi želatina ovdje uopće neće trebati. Rekla sam također prije da ovo možete napraviti i sa zamrznutim jagodama. Zamrznute jagode, s obzirom da su zamrznute, prilikom ove termičke obrade i kuhanja puste puno više vode. I zato kada se radi sa zamrznutim jagodama, svakako je poželjno dodati i želatinu unutra kako bismo bili sigurni da će se ovo baš onako dobro zgusnuti i da će ta krema biti onako fino kompaktna. Skuhamo je do kraja, a u slučaju da primijetite, znači evo ovako, da vam se krema nije dovoljno zgusnula, da je to onako prilično rijetko, možemo dodati malo želatine u prahu ili instant želatine koju nije potrebno kuhati, nego se ona samo umiješa u kremicu. Ako koristite neku drugu vrstu želatine, ne znam, želatinu u listićima koja se mora ostaviti da nabubri, ili želatinu onu u granulama koja se mora namočiti, onda ćete je napraviti naravno po uputi na onom omotu u kojem je kupite i tako ćete je ubaciti unutra. Znači i ta opcija je također moguća. Evo ga, mislim da nam je ova kremica kuhana, vidite kako lijepo ovako u komadima pada sa kuhače, znači da je to sasvim ok. Ovu kremu sada moramo ohladiti, znači gasimo je s vatrice, ohladit će vam se prije ako je prebacite u neku drugu posudu, osim ove u kojoj se kuhalo, znači u neku plastičnu, a možemo tu posudu staviti dodatno malo vode i uz miješanje rashladiti. Ako imate dovoljno vremena da čekate da se ona sama od sebe ohladi bez miješanja, onda je svakako treba pokriti gore sa prozirnom folijom kako se ne bi gore napravila korica i onda je tako hladiti, samo što će tako malo duže ipak trajati. Za žutu kremu idemo pripremiti prvo mlijeko u kojem će se ta krema skuhati, znači u posudu za kuhanje ulijemo od predviđene količine mlijeka pa skoro sve, ostavite otprilike jedno 200 ml 150 koje ćemo pomiješati sa ostalim, a ovo mlijeko u posudi za kuhanje neka se polako zagrijava. Za to vrijeme idemo miksati žumanjke koje smo prethodno odvojili sa šećerom za početak i jednom vrećicom vanilin šećera. Izmiksamo tako dugo dok ne postane svjetlo žuta masa. Sada postepeno dodajemo ovo malo mlijeka što smo ostavili sa strane, gustin i brašno. To dam otprilike ovako u dva navrata, ne od jedan put sve, kako nam se ne bi napravile grudice. Znači dodamo oko ovoj smjesi od žumanjaka i šećera i promiksamo. Sada ovu žutu smjesu uljevamo polako uz miješanje u ovo zakuhalo mlijeko i u biti kuhamo kremu par minuta dok se ona lijepo ne zgusne i ne postane baš onako fino kompaktno. Evo ga, i žuta kremica se lijepo skuhala, vidite kako je postala onako lijepo kompaktna, ovako pada u komadima sa ove pjenjače. Vrijeme je da je ubasimo i nju isto tako prohladimo. Ona će se isto kao i ona crvena, prije će se ohladiti ako je prebacimo iz ove posude u kojoj se kuhala u tu neku plastičnu posudu i uz miješanje skuhamo. Isto tako, ako imate malo više vremena, slobodno kremicu pokrijete sa prozirnom folijom, potpuno onako preko nje, preko same površine i ostavite da se tako hladi sama od sebe, bez miješanja, kako se ne bi korice napravila, ali opet ponavljam, to će potrajati malo duže nego da je hladimo uz miješanje. Nisam još rekla, tako sjetite se na vrijeme, izvaditi maslac ili margarin, zavisi šta koristite, iz hladnjaka da bude na sobnoj temperaturi dok sve ovo kuhamo, kremice i sve ostalo, jer ćemo tako prije biti gotovi s poslom. U prohlađenu žutu kremicu sada dodamo maslac koji prethodno treba dobro ovako izraditi mikserom kako bi se ta kremica što ljepše onako spojila i bila što podatnija. Maslac dodamo na nekakva 2 ili 3 puta i promiksamo i miksamo tako dugo dok ona ne postane baš onako potpuno glatka. Ok, idemo mi složiti ovu našu kapri tortu. Kora koja se pekla, znači nakon pečenja izvadila sam je van, ostavila je da se ohladi u ovom limu kojim se pekla na papiru,
Tako to, nakon toga sam je prevrnula na opačke, maknula papir i lijepo je prerezala na dva dijela kako bi dobila dvije iste kore. Ova jedna kora nam je prva, naravno. Stavljamo je na pladanj na kojem će ta naša torta stajati, na kojem će se hladiti. Premažemo je sa prvim dijelom ove naše crvene kreme od jagoda. S obzirom da ja u ovu svoju kremu od jagoda nisam stavila želatinu, vidjeli ste dok sam to kuhala, mislila sam da će mi se ovo dovoljno stisnuti. S obzirom da mi se nije stisnulo baš onako kako sam ja planirala da će se stisnuti, ja sam ovu namazanu crvenu kremicu skupa sa ovom korom na kratko stavila u zamrzivač da mi se ona ovako malo stisne kako bi lakše preko nje nanijela ovu žutu kremu. Znači, s obzirom da jedna i druga kremica su još uvijek prilično mekane, treba ih jako, jako dobro rashladiti kako bismo ovo lakše napravili. Poanta je, kad se slažemo ovu tortu, da se nakon hlađenja, nakon rezanja, lijepo vide ovi slojevi. Znači, da je posebno crveni, posebno žuti, a ne da su onako izmiješani, jedan u drugi da ulaze. Pa, evo, predlažem svakako, kad radite ovu tortu, da stavite želatinu, bez obzira što sam rekla dok sam ih kuhala. I onda sigurno neće biti greške i neće se dogoditi da se crvena kremica kojim slučajem ne spusne dobro. Znači, preko ove crvene kremice koju smo ravnomjerno razmazali u prilično tankom sloju preko korice, lagano nanosimo žutu kremu i odmah ovako razlačimo preko svega. I biti naravno dobiti onako jednakomjerno debelu kremicu preko cijele ove površine. Sada nam je na redu i još jedan delikatan posao, rasporediti otopljenu čokoladnu glazuru preko žute kremice. S obzirom da nam je i ova žuta kremica još uvijek prilično mekana, neće ovo baš biti najlakši posao na svijetu, ali ja sam to ovako zamislila i to ovako mora biti točka. Znači, u kapri torti mora biti čokolade, mora to onako krckati po zubima kad se rashladi, pa ono, dajte si truda i razmožite kako god znate. Za početak najlakše je ovo napraviti, znači ovako čokoladu pokapati na više različitih mjesta. Naravno, polovica će nam trebati za drugi dio koji ćemo na isti ovakav način napraviti, pa nemojte svu čokoladu od jedan put staviti. Znači, ovo nije obična čista čokolada otopljena, nego sam otopila 100 g čokolade za kuhanje sa 50 g maslaca, sa 1-6 žlica suncokretovog ulja, kako bi bila u stvari baš ovako lijepa, sjajna i glatka, kako bi se lakše u biti nanijela preko ove kremice. Čokolada vam ne smije biti predebela u ovom sloju, jer jednostavno ona će previše dominirati taj čokoladni okus, izgubit će nam se tu i jagodice i sve ovo ostalo fino u ovoj žutoj kremici, nego baš onako jedan fini, fini krckavi sloj čokolade, tanki, ma, ko u kapri sladoledu. Evo gac! Ha, uspješno, to je to. Na redu nam je sada drugi dio, znači sve identično, preko ove čokolade. Sada stavimo drugu koru, ovako, lagano samo to ostavimo, nanosimo crvenu kremu, žutu kremu, ponovo čokoladu. I naravno, taj drugi sloj koji smo složili i isto tako preko žute prekapamo ovu čokoladicu. Opet na isti način, znači ulaganim ovako nekakvim slojevima, ako bismo je naravno lakše razvukli preko mekane kremice. Ljudi dragi, prilično je možda ovaj recept ovako ispao malo zbunjujuć, s obzirom da sama sam radila modifikacije u svom receptu, nisam stavila želatinu kao što piše u originalnom receptu koji možete pronaći kod mene na stranici. Ali vjerujte, isplati se svaka sekunda uloženog truda u ovaj kolač. Također, malo duže traje priprema, vidjeli ste i sami da imamo dvije različite kremice, pa naravno i kore su tu prije svega za ispeći, pa onda ovo čekanje da se to sve skupa rashladi i spoji. Naravno da ima i jednostavnijih kolača na svijetu, ne znam, možete napraviti kremšnite, skuhate kremu, stavite je lijepo preko ovih preko pečenog blisnatog tijesta i imate fini kremasti kolač. A onda nemate kapri tortu. A ovo je nešto fantastično. Mislim, teško mi je opisati koliko je ovo fino.
morat ćete probati u svakom slučaju. Znači, ako volite jagode, znači i ovu kombinaciju sa ovakvim finim vanilastim kremama, sa tim beze korama, ovo je bomba. Nazvala sam ovaj kolač kapri torta, a ne kapri kolač, zato što se on može poslužiti na različite načine. Stvarno se može poslužiti kao torta, rezati se onako na fine, tanke šnitice, kao torta, a može se rezati i na kocke, kao kolač. To je apsolutno sve jedno. Nakon što sve ovako lijepo završite, morat ćete se još strpiti i sačekati da se ono potpuno raslavi. Znači, sa ovom tortom, hladnjak na najmanje 4 do 5 sati, na što nižu temperaturu hladnjaka kako bi se kremice baš onako lijepo stisle. Nakon toga, preko svega ovoga ide onako debli sloj slatkog vrhnja, možete dodatno ukrasiti sa jagodicama, a i ne morate, od volje vam. Nakon toga, uživajte u svakom zalogaju. Probajte napraviti što prije kapri tortu, molim vas, jako je fina, oduševit će vas 100%. Pišite mi pritom u komentarima kako vam je ispalo, da li ste se namučili sa njom, kao što sam se ja malo namučila danas, ali s obzirom da je ovo jedan iskreni kanal, tako je ovo jedan iskreni recept. Budite uz recipeci neki sljedeći put i naravno, dobar tek svima.